se dižu, sokolovi gdje gnezda podižu, a surono kruži ispod neba, ejdija poskok pod kamenom reba. Ravnine, za noća se doline i gore, ej Jadransko veseli se more, zove vila pobratima svoga, milovana starca hrvatskoga, udmi po brogu sve i budalo, ako ti je to istine stalo. Pjesmu pjevaj da povijest je piši, što napiše što nikad ne briši. Nekad nadu naši narastaji, sve im kaži ništa im ne taji. Kakav ti to razbojnik je bio i kakva je zlodjela činio. Hrvatska će njega proklinjati sve dok budu živjeli Hrvati. Ej, kad starac miru razumio, svoje stare gusle prihvatio, pa nategnu strunu konjskog repa, ej, zapjeva nekje ti to krepa. Struna ciknu, javor drvo jeknu, glas budala po struni odjeknu. Bože dragi, na daru ti hvala, kad je tvoja sveta milost dala, da nestane prokletog krvnika i najvećeg danas razbojnika. Kako Hrvat zapamtio nije, otkad sunce nad Hrvatskom sije. O nek gusle moje notu zbore i za povijest istinu govore. Gusle zbore neka narod znade, tlačitelja kako vi imade. Što hrvatski narod samaniše i zločinstva mnoga počiniše. Otkad Hrvat u Hrvatsku dođe, kroz stoljeća sve negdane prođe. Jer samače svoje pravo brani, kojega motim u dušmani. To još je zapamtio nije, kako moga strastnog sile bije. Kako biše marčar samozvani, kosti njemu raznijeli ga vrani. Prije nego što mu smrt opiše mi njegova zločista popišene, nad Hrvati što je činio, krv Hrvatsku kao vino pio. Na 1945. godina, mjesec snimanju proliće biše, viruj brate tako povijest piše. Ej, slobodu smo izgubili svoju, boreći se u krvavom boju. Saveznici sa zapadnih strana, pomagači kleti partizana, na pravdi nas Boga izdadoše, su hrvatsku vojsku pridadoše. Kod Blajburga u ruke krvnika, zvanog Tito Šutkog razbojnika. Golo ruke kao djecu malu, pridaše na Šutkome maršalu. A on pozva svoje komesare, sve partijske zloblaste mesare. Razbojnika Peku Dapčevića i krvnika Koču Popovića. Još se Tito dere iza glasa, i zločinca dozivlje Đilasa. Kostu nađa i mošu pijadu i Ženelja baš na Dravogradu. Rankovića i Bastu Milana, sve krvnici ispred partizana. Žene, djecu, malo i veliko, sve pokloše ne ostane niko. Aj, kod Blajburga i kod Dravograda, cvjet mladosti Hrvatske nastrada. 200 vrate i više tisuća, od Hrvata potrče vruća. Majka cvili za sinom plače, djela ti to ubija sve jače.
a i tomu dosta ne bijaše, svećenike Hrvatske poklaše. Sjeku njima i noge i ruke, na najveće stavljaku i muke. Predstavnike muslimanske vjere, u njihovoj krvi ruke pere. Ej ti to ruši crkve i da bije, svud smrsi je da ga Bog ubije. Po Hrvatskoj vješala podiže, narod ruke ka nebesim diže. Sačuvaj nas Bože od nemani, što hrvatski narod potamani. Ej, glas tepica po Hrvatskoj jeknu, poslije svijetu teško mu odjeknu. Ali Tito i njega osudi, svojim kopljem probode mu grudi. Kao Krista njega osudiše, na svake ga muke postaviše. Prva tlapi pragu sa nebesa, a zemlja se pod djeca istresa. Daunice se pune napuniše, da ne može mu njistati više. Po Hrvatskoj vješala stavljaju, svu krvlije i glave padaju. Narod traži po crkvama spasa, moleći se iza svega glasa. Ej, Tito daje uzmi naređenja, da spriječi narodna molenja. Ali narod što trpiti znade, teroru se ušutkat ne dade. Već ne firli, Bogu se molim, ne mareći za svoj život bolim. Dokle mnogi u tamnicam trune, drugi crkve suze rune pune. Vapijući milosti od Boga, za spas našeg roda Hrvatskoga. Ej, mnogi brate usvijek pobjegoše, popaljenog doma ostaviše. Milion je Hrvata i više, što domove svoje napustiše. Posle svijetu mi se rasijasmo, ali Hrvatsku svoju ne izdasmo. Duh slobode što u nama bije, taj duh još sam napustio nije. Ej, posle svijetu na noge se diže, nas Hrvata svijetom se razniže. Strah popade šumskoga maršala, od hrvatski pravedni vješala. Ej, pa je Tito Udina redija, da Hrvate po svijetu ubija. Ko je do sad uništio nije, protiv njega Jugoslavije.